Picasso u Sinju na 13. manifestaciji sajma Pršuta. Zajedno s tu manifestaciju imali smo naše domaće sada i u buduće. Jako je posjećena manifestacija. U jutarnjem dijelu imali smo predavanja na temu programa ruralnog razvoja, gdje smo pokazali kako stoji Splitsko-dalmatinska županija u odnosu na cijelu Republiku Hrvatsku. Izlagači su jako zadovoljni, posjetitelji su zadovoljni. Imali smo radionicu mjera ruralnog razvoja, novosti u 2018. godini. Imali smo dvoranu koja je bila toliko puna da nismo mogli primiti više ljudi. Ljudi su zainteresirani. Većina njih je povukla sredstva mjera ruralnog razvoja i nadaju se i narednim natječajima. To je jedan dobar način povezivanja poljoprivrednika i krajnjih korisnika i restorana i drugih ugostiteljskih objekata. Tako da evo, to je isto tako jedan dobar iskorak i nadam se da ćemo ovakvih manifestacija imati sve više i više, pogotovo u zaleđu gdje je poljoprivrednicima puno teže doći do tržišta. Sve to ovo što rade, kažem, to je za ovako male poljoprivrednike, OPG-ove, udruge, zadruge, to je stvar, ona predivna stvar. Ovaj sinjski sajam je, evo, 13. je danas već tradicionalni, ja sam od prvog do zadnjeg sudjelovao u svim sajmovima. I predivno, stvarno vidi se iz svake godine napredak je sve bolji i bolji. Interes je veliki. Nadamo se da ćemo do 2020. godine iskoristiti sredstva mjera ruralnog razvoja koje raspisuje Ministarstvo poljoprivrede, da ćemo financirati naše male OPG-ove, da ćemo pojačati proizvodnju i nekako izići na još šire tržište nego što jesmo.